Ovo je ulaz rijeke Dubračine u more, opjevana u mnogim pjesmama. Pavlini pred 600 godina su djelovali u ovom kastelu, ili kako se sada zove hotel Kaštel, i crkva Svete Marije Blažene. Mi slavimo taj dan kao dan grada Crikvenice 15. august. Taj kaštel je poznat upravo zbog toga jer je tu, ja bi rekla, otkriven talent Julija Klovića i Pavlini su njega školovali, kasnije podupirali i postao je naš najveći čovjek ovoga kraja, čovjek čije ime Julije Klović, Kroata, koji je najveći minijaturist svih vremena u povijesti umjetnosti. Prijatelj Michelangela, o kome profesor Ivan Golub, moj prijatelj i naš pacijent, je snimao nekoliko filmova. Dobro nam došli i posjetite naš zavičajni kraj Julija Klovića koji vidite ovdje u dolini iza ovih brda.